Pozdrav youtuberi, Tomislav i današnja tema će biti upala mišića. Puno ljudi pitaju da li se smije uz upalu mišića ići trenirati, da li je dovoljno imati upalu mišića i šta je točno upala mišića. Samo kratko, šta je upala mišića, kako se to stvori nakon treninga, nakon što ste šokirali vaš mišić, mliječna kiselina ulazi u mišić i stišće na zid od ćelije. I onda kad vi vaš mišić recimo stisnete ovako s rukom, onda taj bol osjetite. Znači ta kiselina stišće na vaše ćelije. Upala mišića je nešto pozitivno, nešto dobro. I je li to znači da ste vi vaš mišić šokirali? I da vaš mišić sad u tom stanju, kad je upala mišića, on se regenerira. Zato je vrlo bitno da kad je upala mišića tu, da se ne trenira. Jer u tom stanju vaš mišić se regenerira i treba vrijeme da se opet oporavi i nabilda nove ćelije, znači nove mišiće. Tako da u vrijeme upale mišića ne trenirati. Za mene je to isto kao jedan barometar. Recimo, kad ja idem na trening, ja skoro uvijek imam upalu mišića. Sad je naravno to od čovjeka do čovjeka različno kad ta upala mišića dođe. Znači neka može doći odmah nakon par sati, nekad tek nakon dva dana. Recimo, kod mene, nakon bicep treninga dođe već nakon jednog dana. A kad noge treniram, dođe tek nakon 2-3 dana. Tako da je to uvijek različito i ne mogu vam točno reći kad će kod vas doći upala mišića. Samo, kod mene, mislim, samo što mogu reći, ako nemate upalu mišića, onda drugi put u treningu malo nešto izmijenite, recimo nove vježbe ubacite u vaš program, da vaš mišić na novo šokirate i vaš mozak ima razlog da vaš mišić počne rasti. Tako da uvijek pazite, ja skoro uvijek imam upalu mišića nakon treninga i to je za mene nešto pozitivno i na to sam već navikao, jer bez toga ne bi imao nekakve mišiće, bez toga ne bi mogao uopće dobivati mišiće. Tako da je to nešto pozitivno i ako imate vi još jedno pitanje u vezi upalu mišića, stavite u komentar, ja ću vam odgovoriti i upadajte u Team Balkan Fit, gore piše pretplati se, to kliknite, to je za vas besplatno, onda ste dio Balkan Fit tima, vidimo se uz novi klip, pozdrav, Tomislav. Ko čeka, taj se načeka, uz red, rad i disciplinu, možete sve uspjeti. Počinjemo sad. Upadajte u moj Team Balkan Fit. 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 Welcome fit, welcome fit, welcome fit, welcome fit, welcome fit, welcome fit. Jedan je život, jedna je prilika.